Dobar dan svima. Na početku htio bih se osvrnuti na nedavne izjave ministra vanjskih poslova Grlića Radmana o povratku naših ljudi iz Južne Amerike. Dakle, postavljam pitanje gdje je bio sve do sada. Dakle, ja sam nedavno bio u Buenos Airesu prije Božića prošle godine. Činjenica jest da hrvatska vlada nije bila u stanju otvoriti niti jedan novi konzularni ured na tom kontinentu. Interes je golem, ali činjenica jest da naši ljudi čekaju po 2 godine da dobiju rješenja i državljanstvo. Htio sam predstaviti vama danas jednog mladog povratnika iz Paragvaja. Postali smo prijatelji u zadnje, od kad je on zapravo tu u Zagrebu, Hugo Estigaribia Soljančić. On je iz obitelji bračkih korijena i najbolje poznaje situaciju na terenu. Sad živi u Hrvatskoj i zajedno surađujemo na tome da se naši ljudi što lakše integriraju. On nudi besplatan tečaj hrvatskog jezika našim ljudima, odaziv je odličan, ali trebamo znati da pri zapošljavanju često su, rekao bi, u nepovoljnoj situaciji. Primjerice, ove agencije koje se bave zapošljavanjem stranaca u Hrvatskoj uvjetuju poslodavcima da moraju osigurati smještaj za te radnike. S druge strane, naš čovjek, Hrvat koji ima državljanstvo, pa je tu došao iz Južne Amerike, nema nužno takve povlastice. Dakle, on je u nepovoljnijoj situaciji u odnosu na strane radnike kad se traži posao. Zapravo je u puno težoj situaciji, sam ili sama treba pronaći smještaj ovdje i slično. Dakle, to treba hitno riješiti. Međutim, mi smo pronašli na privatnoj inicijativi način da se tim ljudima pomogne. Već mnogi su tu, rade, djecu su pisali u škole i mislim da je to jedan konkretan način kako poboljšati ovo loše demografsko stanje.